Ne pozdrav svima. Danas ću podijeliti s vama pet savjeta ili pet načina kako da napravite bolju fotografiju, bio to selfie, bio to neke landscape fotografija, prirode ili slične neke stvari, a uz pet ovih savjeta vjerujem da ćete napraviti mnogo bolje fotografije. Prvi način je da bi se napravio dobru fotografiju ili čak možda dobar video je da je osvjetljenje jako bitno. Koliko god vama zvučalo da je bitno imati jako dobru kameru ili jako dobar senzor u kameri, da je potrebno imati profesionalnu kameru, sve to ne bi bilo tako savršeno da nije dobrog osvjetljenja. Što se tiče osvjetljenja, da biste imali savršeno osvjetljenje, najbolje vrijeme za slikanje je kada je oblačno. Zbog toga što oblaci raspršćuju svjetlo sa svih strana, jednostavno neutrališe vaše sjenke koje se stvaraju u situacijama kada je to, na primjer, sunčano vrijeme, gdje ćete uvijek imati jednu stranu ili, na primjer, lica svjetlu, jednu tamnu, tako isto i sa prirodom. Dok, na primjer, kada je oblačno vrijeme, svjetlost nam dolazi sa svih strana, jednostavno nemati i sjenki i slika će izgledati potpuno ljepša. Lakše će biti manipulisati sa njom ako je uopće budemo željeli kasnije dorađivati na neki od programa koji su zasluženi za to. Drugi način da bismo napravili dobru fotografiju, prvenstveno da recimo neki selfie, jer sam primijetio dosta ljudi da to ne zna, je da naučimo se kako pozirati. Većina ljudi, pogotovo ženskog spola, je takva da nađu neku svoju idealnu pozu i da se u 95% slučajeva slikaju samo u toj pozi, ako se nađu u nekoj drugoj pozi, jednostavno ne žele onda da neko objavi tu fotografiju, ali sami ne želi da objavi fotografiju. Da bismo imali neki savršen selfie, da bismo napravili neku savršenu sliku, dva načina postoji. Prvi način je da bilo koja slika na koju se smijemo će uvijek gledati ljepša nego ona na koju smo odbijali. Što nužno ne znači da je to uvijek tako, ali u većini slučajeva će biti tako, pogotovo ako imate i prijube lijepe neke zube, lijep osmijeh, ali da biste uopće imali neki lijep osmijeh, neko će reći potrebno imati lijepe zube, potrebno imati lijepo lice i slično neke stvari, zapravo i nije tako. Prilikom osmihivanja na slici, selfie ili kada se slikate kod nekog drugog, možete iskoristiti jedan vrlo mal i koristan trik, a to je da postoji dva načina smijeha, to je da postoji silan osmijeh, odnosno da glumite, da se smijete kako je na primjer ovaj. A drugi je da iskoristite neki prirodni osmijeh u situaciji kada se prirodno već ne smijete, a to je da iskoristite ovo. Šta je razlika u tome? Razlika je u tome da jezik kada se smijete treba biti naslonjen na gornje zube. To znači da jezikom gurate svoje gornje zube i samim tim će vaše lice, vaš oblik obraza dobiti savršen oblik i izgledat će vaš osmijeh jako lijepo i vaši zub će u toj situaciji izgledati mnogo ljepše nego kada se nasilu smijete i kada nasilu forsirate taj možda osmijeh. A pogotovo danas mislim da većina ljudi možda uz upotrebu nekih programa, možda iako to ne podržavam, može svoj osmijeh napraviti savršenim, ako ništa bijelim, možda ne moraju biti ljepši im zubi i da će njihova slika u većini slučajeva biti mnogo ljepša nego kada su ozbiljni. Drugi način unutar toga je da jednostavno na slikama gledate da budete u situacijama nekim koje da, kao da niste svjesni da vas neka slika, pa čak i onda kada sami se slikate. Jednostavno da pogled vam skrene sa objektiva kamere, da gledate negdje u daljinu, da gledate neku drugu situaciju, da se ponašate kao da nešto drugo radite, a ne da se slikate, jer u takvim situacijama vjerovatno ste svjedoci sam kada vas neko uslika sa strane, izgledate mnogo ljepše, iako postoji situacija kada izgledamo grozni kada nas neko uslika, ali u većini situacija ćemo izgledati ljepše, prirodnije i potrebno je uz malo vještine, malo praksi uopće dovesti sebe do toga da možemo izvesti takvu neku fotografiju. Treći savjet da bi vaša slika izgledala ljepša je da upozorimo na to da je potrebno očistiti objektiv kamere, bilo to na telefonu, bilo to neke profesionalne kamere, i ako su uludo zvučalo, te sitne nakupine prašine i prljašnje na kamerama mogu jako dosta pokvariti fotografiju i mogu utjecati na kvalitet fotografije gdje će kasnije naša slika izgledati ružno koliko god mi lijepi bili, gdje nećemo možda uz pomoć neke efekata uopće moći išta uraditi sa tom slikom. Četvrti savjet da vaša fotografija izgledala ljepša je da isto tako kada slikate nekoga i kada vas slika neko, gledate da iskoristite onu mrežicu koja se koristi na telefonu, a ona služi upravo za orijentisanje fotografije i da zapravo sa tim crticama koje su horizontalne i vertikalne, jednostavno štimamo poziciju našeg tijela,
da ili osobe koju tu slikamo ili osoba koja nas slika da štima nas da budemo na jednoj tih crtica, da jednostavno ne moramo biti u sredini te kocke uvijek, odnosno uglavnom u fokusu, da je nekad na primjer potrebno ako slikamo neku pozornju sebe da iskoristimo to što ćemo slikati sebe na jednoj od tih strana crtica i tako ćemo dobiti veći ugao onoga što je slikano iza nas i nećemo biti zapravo mi ti glavni koji smo tu na slici, nego ćemo biti glavni koliko je glavna i pozadna ti koji želimo da bude u sklopu nas. I peti način ili savjet za dobre slike je svakako da se naučimo koristiti neki od naprednijih programa za editovanje slika kakav je Photoshop, gdje ćemo uz malu praksu ili uz malo tutoriala koji ima bezbroj na YouTube moći usavršiti sebe do te mjere da od svake fotografije možemo napraviti nešto lijepo i koja će biti lijepa i da ćemo moći prvenstveno iskoristiti način da napravimo taj bokeh iza sebe kakav danas forsiraju svi mobiteli ili svi DSLR-ovi da upravo zbog toga izgleda slika ljepša, a gdje ćemo mi možda uz pomoć telefona iako koji ne podržava taj način bokeha, odnosno zamućene pozadine, uz pomoć takvih programa uspjeti napraviti taj bokeh da slika izgleda ljepše, a uz to sve ćemo moći doraditi sebe ili ispraviti neke nepravilnosti koje su na slici da bi slika izgledala što bolja i što prijatnija za oko. To je bilo neki 5 savjeta ili 5 načina kako da vaše slike izgledaju ljepše, a mi se vidimo u nekim narednim klipovima. Lijep pozdrav!